Na samom uvodnom dijelu sjednice Vlade spomenuo, jedna od najaktualnijih i najprisutnijih tema u javnom prostoru sasvim sigurno je reforma plaća u državnoj i javnim službama. Pa evo dopustio još jedan put podsjetiti da je ova Vlada ovu reformu najavila u svom strateškom dokumentu još prije nekoliko godina u Nacionalnom planu oporavka i otpornosti 2020. i da smo u kontinuiranom socijalnom dijalogu s našim socijalnim partnerima definirali rokove. Zakon o plaćama 1.1., a nakon toga donošenje uredbe. Ja želim još jedan put pojasniti što sam rekao. Sindikat Preporod reprezentativni je sindikat. Dobio je, kao i svi ostali reprezentativni sindikati, kompletan tekst uredbe da ga prouči, izanalizira i dostavi svoje prijedloge. Imaju rok od 15 dana. Zakon im je omogućio upravo takvu ulogu koju do sad Preporod, kao ni svi ostali reprezentativni sindikati, nisu imali. Što reći o iskrenosti socijalnog dijaloga s tim sindikatom koji još nije ni dostavio prijedloge, a poziva na sindikalne akcije, uporno ne prikazujući činjenično stanje koje je jasno i vidljivo iz ovako predložene uredbe, da učitelj raste koeficijent na 1,97. Dakle, ovako, ja mislim da je taj slučaj pojasnila ravnateljica Hrvatskog zavoda za socijalni rad. Dakle, niko nije prijavio nikoga za, kako ste rekli? Za slanje dopisa. Problematike, da. Dakle, ukazivanje smještaja djece, ali je Hrvatski zavod za socijalni rad podnio prijavu protiv neovlaštenih ulazaka u sustav Hrvatskog zavoda za socijalni rad, koji, dakle, još uvijek nije utvrđen. Sud je takav zahtjev iz već poznatih okolnosti odbio. Dakle, niti je bilo tko prijavio bilo kojeg socijalnog radnika zaposlenog u Hrvatskom zavodu za socijalni rad za ovo što ste vi imali. Jeste li vi dobili dopis u kojem se iz Slavonskog Broda ukazuje na problem smještaja djece? Dakle, s anonimnih mailova navodnih zaposlenih u područnom uredu Slavonski Brod mi, dakle, dobivamo gotovo na tjednoj razini. Dok je god netko nepotpisan i nemamo mogućnosti komunikacije, dakle, s osobom koja ne pozna te ili nemoguće identificirati po samoj, dakle, elektroničkoj adresi o kome se radi, ja mislim da nema uopće nikakve potrebe za takvim što komentirati. Dobro, ali ako se piše o problemima smještaja djece koji su najugroženija skupina, zar ne bi bilo dobro da bez obzira je li nešto potpisano ili nepotpisano, da se provjeri ima li utemeljenje? To se provjerava na dnevnoj razini. Naš tim kojeg čine, dakle, i djelatnici ministarstva i Hrvatskog zavoda za socijalni rad na dnevnoj razini, dakle, analiziraju potrebe za smještaj djece i o svemu tome sam jučer govorio javnosti nakon ovog tragičnog slučaja i prirodne smrti djeteta. Kada je točno u kojem trenutku nađen smještaj u SOS dječjem selu za dječaka? To, dakle, govorimo o razdoblju iz 2022. godine. Da, ali kada? Jer postupak je započet za oduzimanje u travnju 2022. Kojim trenu je nađen smještaj, da li znate? Dakle, to vam možemo dostaviti podatke. Točan datum kada je pronađen smještaj ne znam, ali znam da s obzirom na proces zakazivanja ročišta i, dakle, donošenje odluka koje je bilo nakon pronalaska smještaja u SOS dječjem selu, dakle, je prošlo više od, mislim, 2 mjeseca i nakon toga, dakle, to mjesto više nije bilo slobodno. Znači, dječak je izgubio mjesto jer se ročište nije održalo. Dakle, da, ročište se održalo, ali tada više slobodno mjesto u SOS
dječjem selu. Znači, ročište se, želite reći, održalo nakon što je već zauzeto to mjesto. Tako je. Mm-hmm. Dobro, jesu li onda zapravo, je li sud kriv za ovu situaciju? Za ovu situaciju je odgovorna priroda. Ovo je prirodna smrt djeteta. Ja vas zaista molim, rekao sam to jučer, nemojmo miješati dvije stvari. I jučer sam rekao i ponovit ću danas. Nije bilo nikakvih elemenata da bi bilo tko od zaduženih u sustavu socijalne skrbi tvrdio da je za ovu djecu iz ove obitelji potrebna mjera žurnog izdvajanja iz obitelji. Zbog evidentne i od strane socijalnih radnika primijećene, umanjene razvojne šanse za tu djecu, redovnim sudskim putem je zatraženo lišavanje prava stanovanja roditelja s djecom. Ročište je ponovno zakazano 12. veljače i očekujemo da, s obzirom da su ponovno, dakle, djelatnici Hrvatskog zavoda za socijalni rad u Slavonskom Brodu pronašli odgovarajući smještaj sada u domaćim obiteljima, da će tada taj slučaj biti zaključen. Imate li podatke o tome koliko djece čeka u tom dijelu da nije žurno smještanje u njihovom domu i koliko prosječno čekaju na smještaj? Dakle, što se tiče upravo lišavanja prava roditelja na stanovanje, morate uzeti u obzir da upravo u takvim slučajima, dok Hrvatski zavod za socijalni rad čeka odluku suda, postupaju i dakle, voditelji mjera intenzivnog stručnog nadzora. Jačanje obitelji, jačanja uvjeta tih obitelji, posebice dakle, za odgojno obrazovanje djece. Mi takvih postupaka, odnosno broj djece kojima je dodijeljena broj 1 mjera intenzivnog stručnog nadzora u obiteljima, imamo trenutno nešto više od 1200 djece.